Ovo je vrlo zanimljiv alat. Zove se Picot pametni rezač. A razlog zašto kažem da je zanimljiv je taj što jedan alat može obavljati više funkcija. Na primjer, kao što možete vidjeti ovdje, ima ove ploče za brušenje cijevi unutra. A ove ploče za brušenje cijevi savršene su za pripremu cijevi, za proces obnove cijevi. Funkcija brušenja. Sad ću skinuti glavu s ovoga, ovako. A skidanje glave mi omogućuje da stanem na glavu bušilice. Čekaj, hajde, evo nas, skoro smo stigli. Omogućuje mi da stavim glavu bušilice poput ove i glavu bušilice, kao što možete vidjeti ovdje, kada se spoji na ovo, promijenit će se funkcija ovog alata. A ako biste to učinili, recimo na primjer, da smo izvadili ploče za brušenje. Hipotetski mogli bismo dodati jednu od ovih prednjih ploča, a zatim glavu bušilice ovako. Ubrzat ću to. I kao što možete vidjeti ovdje. Kada se uključe prednja ploča i glava bušilice, ovo se pretvara u alat za rezanje koji je izvrstan za uklanjanje čvrstih začepljenja, korijenja, ostataka smole, oštećene obloge ili čak za obnovu spojeva koji su obloženi tijekom procesa obnove cijevi. Prednje ploče variraju u veličini ovisno o tome što tražite, od 32 mm pa sve do 300 mm ili od 1,26 inča do 11,81 inča. Ako nabavite ploče za rezanje cijevi kao što vidite ovdje, možete ga čak pretvoriti u alat za rezanje cijevi. Pogledajte ove dijelove za rezanje cijevi koji vam omogućuju rezanje cijevi iznutra. Dolaze u raznim veličinama, kao što možete vidjeti ovdje. Sama glavčina je drugačije veličine, ali kada dolaze standardno, dolaze s ovakvom glavom na sebi. Ono što je stvarno lijepo kod njih je to što su vrlo lagani, tako da vam ne treba teška osovina za pogon. Zašto bi ovo moglo biti? Ovo bi se moglo pokretati osovinom od 8 mm, što je 5/16 inča. Spajaju se ovim šesterokutnim vicima ovdje, kao što vidite. Dakle, običan imbus ključ je ono što vam treba da ih sve spojite. I oni se spajaju na flick osovinu s istim setom. I to je Picot Smart Cutter. Hvala što ste gledali.